znači sve predstavnika kantona, predstavnike kantona, još zvali smo premijere, ministre ili tako zdravstva i čini mi se Zavod za javno zdravstvo. I koliko imam informaciju koja mi je donesena, imaju svi predstavnici kantona. Ja mogu reći da je bilo zadovoljstvo danas na sastanku imati i ovaj dio politički i strukovni, gdje smo se apsolutno usaglasili o narednim aktivnostima. Mi možemo reći već sutra da počinjemo sa prvim novim mjerama, odnosno pojačat ćemo mjere koje smo do sada imali kad govorimo o imunizaciji, odnosno punktovi u domovima zdravlja moraju biti otvoreni najmanje 3 puta tjedno do 20 sati. Ono što je važno, mobilni timovi i planovi se moraju napraviti za odlazak u sva ruralna mjesta, ali i u mjesta poput obrazovnih institucija, javnih ustanova, fabrika, dakle, gdje imamo preko 30 zaposlenih i što je važno da otvorimo punktove i na mjestima javnog okupljanja, makar jednom do 2 puta tjedno, poput ovoga što imamo u Sarajevu u SCC-u, dakle da i svi slijede taj dobar primjer koji se pokazao jako dobrim. Ono što je bitno istaći da 4 kantona županije su na razini 4 prijenosa sukladno kriterijima javnozdravstvenim za prilagođavanje javnozdravstvenih mjera, što znači na najvišem stupnju, a ostali na razini 3. To vam zorno prikazuje situaciju u federaciji koja u ovom trenutku zahtijeva zaista jedan ozbiljan pristup. Druga tema o kojoj je razgovarano je procijepljenost koja je izuzetno niska, to je već opće poznato u Bosni i Hercegovini i u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa i kad dodajemo sve one procente procjene imunizacije, odnosno cijepljenja van federacije naših građana, opet smo u regiji posljednji po procijepljenosti. Ono što je na sastanku zajednički iskazano, prije svega da imamo sasvim dovoljno cijepiva svih vrsta, da smo sretni da možemo reći da ima sasvim dovoljno cijepiva i oni najtraženiji mRNK cijepiva, što zapravo govori u prilog da mogućnost postoji. Sadašnjih 30% koliko mi smo dosegli nije dovoljno, moramo raditi puno više, no čini se da su mjere aktivne kojima smo samo poticali ljude na cijepljenje pomalo iscrpljene, da ćemo morati sada uvoditi i mjere kojima ćemo stimulirati ljude na cijepljenje, možda na jedan drugačiji način.